Već nekoliko godina sarajevski Franjevci organiziraju žive jaslice kao sjećanje na rođenje Isusa Krista u Betlehemskoj štalici. Tako je bilo i u ponedjeljak 17. decembra ove godine u Franjevačkom samostanu na Kovačićima, a u okviru manifestacije Božić s Franjevcima u Sarajevu. Posebnom radošću se obraćam da vam čestitam Božić i da na ovaj način doživimo zajednički božićni blagoslov mira i ljubavi. Božić je blagdan mira i ljubavi za kojim toliko željno težimo. Stoga nam je ovaj blagdan tako ljudski blizak i istodobno tako božanski uzvišen. I zato ga toliko volimo i u njemu se radujemo kao pravom blagdanu svoje ljudske duše. Kristovo rođenje možemo doživjeti danas više nego prije, jer ljudi trebaju mira i ljubavi u ovom našem svijetu kao jedini put za očuvanje i izgradnju ljudskog života. A ovogodišnje slavljenje Božića prožeto je osjećajima nemira i nesigurnosti zbog svega onoga što doživljavamo oko nas u zadnje vrijeme, teškog ekonomskog, političkog, socijalnog i kulturnog stanja u kojem živimo. Po tome nam se ovaj blagdan čini posve sličnim onom prvom Božiću, Isusovu rođenju u tamnoj noći u štali, jer za to rođenje nije bilo mjesta u svratištu. I danas za mnoge nam nema mjesta u njihovoj domovini i zato odlaze, iseljavaju cijele obitelji. Mnogo je majki i očeva i djece koji ovog Božića neće osjetiti ljepotu i toplinu božićnog zajedništva. Svjetlo onoga prvog Božića nije prestalo basijavati noćnu tamu svih kasnijih povijesnih zbivanja svijeta. Zato smo uvjereni da je nemoguće ugasiti to svjetlo i u ovoj našoj balkanskoj krčmi, kako nazva Krleža, ovo svjetlo gori u srcima mnogih ljudi, ne samo kršćana, nego i svih onih koji traže istinu i ljubav, pravdu i slobodu, mir i dobro. Božić je upravo blagdan svih tih vrednota i po tome postaje simbolom svakog čovjeka koji želi graditi bolji svijet. Neka se ovog Božića, kao i davne 1223. godine, djelovanje milosti po našem svetom ocu Franji u nama i po nama nanovo probudi betlehemsko dijete. Slavimo i častimo otajstvo Božjeg utjelovljenja, iskazujemo čast jednostavnosti, uzvisujemo siromaštvo i poniznost. Neka mjesta u kojima živimo i djelujemo postanu novi Betlehem. Neka nas blagdan Božića prožme svojim duhom mira i ljubavi. U tom duhu želim svima vama i vašima
čestit Božić i sveto porođenje Isusovo. Radujte.